Ljudi, nije sve izgubljeno. Kako su se naši borili u ona vremena, borit ćemo se mi u ova. Život je borba, budućnost pripada nama, pobjednicima. Dragi prijatelji, moj današnji gost je profesor dr. Josip Jurčević, a odnedavno koordinator svih odbora Domovinskog pokreta. Gospodin Jurčević, dobar dan i dobrodošli. Dobar dan vama i svim gledateljima podcasta. Evo, u nastavku razgovora ćemo malo objasniti to koordinator svih odbora, ali s obzirom na situaciju i ovaj pomalo čudni rat koji se događa u Ukrajini, krenut ćemo s time. Dakle, recite, najprije začuđujući je taj svojevrsni blitzkrieg, dakle ta brzina prodora ruskih snaga na taj veliki prostor Ukrajine. Kako vam to izgleda? Pa s jedne strane se može to pripisati snazi i dobroj organizaciji i pripremi ruske vojske i svega što to podrazumijeva. To znači podrazumijevalo je sigurno duge pripreme iznutra, izvana i sve ono što će vjerojatno jednog dana izaći kao tajna. A s druge strane, moglo bi se reći, čak je usporedivo sa Hrvatskom, u ovih 30 godina znade se dobro da je Ukrajina u postkomunističkom razdoblju, znači zadnjih 30 godina, zemlja koja je opustošena i opljačkana od vlastitih vlasti, znači vlastite upravljačke strukture, i sigurno da je motiv braniti jedan takav sustav, dakle da je moral Ukrajinaca sigurno ova tri desetljeća pao dramatično i zapravo njima je svejedno tko će ih terorizirati, rekao bih tako. Evo, tu, tu možemo, dakle, to su dvije osnovne, rekao bih, prilaza je sad koliko je čega, ovaj, to je drugo. Jer kad se gledaju samo brojke potencijala, negde omjer je 1:5, recimo, a pet treća, puta treća, više. Ovaj, dobro, možemo i treću dimenziju, to bi zahtijelo cijelu emisiju, dakle, koji su strateški interesi SAD-a, odnosno zapadnog svijeta. Vidjeli smo po njihovim očitovanjima svake države, pa i zajedno zasjedalo i političko vijeće NATO, dakle otvorili su Baltičke zemlje i Poljska takozvani četvrti članak u kojem se eto raspravlja o tome što se događa, jer budući Ukrajina nije članica NATO-a, praktično oni tu ne moraju koristiti članak 5 da se, eto, ako je neko ovaj, ugrožen na taj način, ovaj, da se oni mogu umiješati. Znači, znade se da čak većina zemalja Europske unije tu postoje razlike, dakle ne želi uopće na nijedan način ni pomagati, nego samo eto prihvatit će izbjeglice. Na neki način Ukrajina je, zapravo i to je ključ, Ukrajina je, ili ukrajinski narod, bolje reći kad kažemo Ukrajina, jedna stvar su upravljačke strukture, dakle oligarhija koja vlada Ukrajinom, koja je apsolutno protu, slično kao u Hrvatskoj, dakle protu matičnog društva, dakle to silno bogatstvo i slično, i oni naravno služe raznim vanjskim interesima. Dobro, ali ajmo još malo te, samo te ali ukrajinski narod, dobiti onoga, dakle ukrajinski narod u svakom slučaju je žrtva sukoba. Dobro, koji dobro, se, dobro. Okay. Ajmo još malo, dakle, omjer snaga je 5:1, kad se gledaju broj vojnika, tenkova, zrakoplova i tako dalje. Rusi sasvim sigurno nisu sve dovukli, dovukli su možda trećinu ili četvrtinu toga, ne? Dakle, tu dovukli su negde koliko blizu. Je potrebno prema njihovoj procjeni. Ali ipak ta brzina prodora da za 24 sata oni već ulaze u Kijev, to me malo iznenađuje, znate, jer ipak sjećamo se, pamtimo Domovinski rat, ako na drugoj strani imate 500, 1000, 2000 naoružani ljudi koji ipak pruže neki otpor, pa ne, onda ipak to traje nekoliko dana, ne? Izgleda kao da taj otpor, kao da ga nema, ne, evo to. Pa tako, moglo bi se tako reći, ajmo reći ovako, dakle sve informacije koje dobivamo sada, bilo iz jednih, drugih ili trećih izvora, to su zainteresirane strane i ne bi trebalo vjerovati svim detaljima, uključujući one nekakve slike i slično, i pitanje, to je, dakle, rat podrazumijeva i ova hibridnost, to znači sve vrste emitiranja, vijesti, ocjena, video prikaza i tako dalje. Dakle, to je više manje danas se u svim ratovima, pa pogotovo ovakvom jednom koji se događa u Europi, dakle, to se režira. Ja. U tom smislu je najzanimljivija informacija o toj brzini, da je već jučer, i to je prema zapadnim određenim, dakle, neke britanske agencije su to objavile, da su ruske postrojbe već došle u sjeverozapadnu zračnu luku i zauzele, što znači da su već prošli Kijev i da sad zapravo sve što se događa vjerojatno će biti ili trebalo bi biti, ako bude išlo po planu, a vjerojatno će ići po planu, riješeno u tjedan dana na klasični način, da će dvije pokrajine, ili odnosno sad već države koje su priznali, koje je Rusija priznala,
da će biti nekakva federalizacija i da će u Kijevu biti uspostavljena jedna vlast koja će biti, možemo reći, proruski orijentirana. Na neki način, ko je čitao, a dostupno je malo teže, ali dakle ne puno teže, ali malo teže, dakle ne na prvu, može se vidjeti cjeloviti govor Vladimira Putina, koji je održao uoči svega, gdje je objasnio i ruskoj javnosti i vlastima i slično. Dakle, jedan cijeli, rekli bismo, elaborat. Gdje se poziva na poziva intervenciju. Poziva i na drugi svjetski rat i na sve ostalo i objašnjava. Na Jugoslaviju 99. Da, ali dobro, to je sad, možemo reći, uvodno, ali objašnjava što je puno važnije, dakle, koji su ciljevi. I vjerojatno će to biti, evo što sam rekao, na sažetom obliku, zapravo to su ciljevi koji su deklarirani, da oni neće, dakle, okupirati i držati, ne znam, svoju vojsku tamo, nego će vratiti stanje na prije 2014, ako možemo tako reći, sukladno svom traženju u pregovoru, u ovom pregovaračkom procesu koji je bio, da Ukrajina ne može ući ili ne smije ući u NATO, jer se time ugrožava sigurnost Rusije, dakle, dolazi sa njezinih granica u tom cijelom svjetskom, ajmo to tako reći odnosu, i to je na neki način, možemo reći, razumljivo i podsjeća na situaciju 62. na kubansku krizu, kad je Sovjetski savez na Kubu uspio onako dakle, sukcesivno, mogli reći, donijeti, i kad je prijetilo da će izbiti treći svjetski rat, ukoliko, dakle... Ali ako Rusija zauzme Ukrajinu, ona će zapravo sama sebe dovesti do granica sa NATO paktom. Neće samo sebe. Dakle, na neki način Ukrajina bi služila kao tampon zona. Druga je stvar što je isto tako traženo, da se stvar vrati na situaciju koja je bila prilikom, dakle, početkom 90. odnosno 97. Da se NATO ne širi dalje od onoga što je bio do 90. godine tijekom hladnog rata. E sad, možda isto važno je otvoriti, pa možemo nastaviti ako mislite da je to zgodno, ali zgodne su te usporede sa Kubom, to je jedna. Druga je da se vidi, naime, postojala jedna predrasuda i u vrijeme hladnog rata 1968. u Čehoslovačkoj, sjećamo se kad su ušli tenkovi Varšavskog pakta, znači i Sovjetskog saveza, i bila su očekivanja u svijetu, uključujući i bivšoj Jugoslaviji, da će sad tu NATO savez ići nešto intervenirati. Međutim, nitko nije reagirao i slično kao i sada. I na neki način mogli bi reći da je Ukrajina ostala na suhom, obzirom na sve ono što se događalo u Ukrajini, obećanja da će biti ovo, da će biti ono, da će se štiti, da će i slično. Međutim, sada se postavlja zapravo da je Ukrajina na neki način iskorištena. Postoji ta varijanta što se i zašto se sve događa. Sigurno da je ovo što se događa jedan od ciljeva zapadnog svijeta, odnosno SAD-a, svakako je bio izolirati ili zaoštiti odnose između Europske unije kao cjeline i Rusije, obzirom na heterogene interese u Europskoj uniji, recimo Njemačke vezano za sjeverni tok, energiju, sirovine bez kojih Njemačka uopće ne može funkcionirati, ruskih sirovina i slično. I učiniti ovisno o ukapljenom plinu, znači o Sjedinjenim Američkim Državama. Da, situaciju u Mađarskoj i slično, sad su sve članice Europske unije, koje su naravno i članice NATO-a, dovedene u situaciju, uključujući evo i u Hrvatskoj, prvi put da su progovorila dva brda. I da su se složila. Dakle, tu je očito da su tu mehanizmi dubinski intervencije djelovali i pokazuju na neki način da ipak ta dva brda nisu nimalo samostalno. Dakle, Milanović i Plenković, da ljudi razumiju. Da, to je jedna dimenzija koja nije zanemariva. Druga, još važnija dimenzija koja uopće ne postoji u hrvatskoj javnosti, ne otvara se, da već 6-7 godina se ozbiljno radi na takozvanim euroazijskim integracijama, u koje su uključene najmnogoljudnije zemlje, znači od Rusije, Indije, Kine, iako se zovu taj savez euroazijski, u njega su uključeni Argentina i Brazil, i glavni cilj je, a to je ono što najviše sigurno smeta u budućnosti, zapravo ruši američku ekonomiju i njenu dominaciju, a to je da dolar prestane biti međunarodno sredstvo plaćanja. Dobro, znači onda tu je jedan od važnih interesa Sjedinjenih Američkih Država jest uloga dolara u svjetskom monetarnom sustavu, jel? Da, tamo do posle Prvog svjetskog rata, dakle do 1920. do prije 100 godina, svjetska valuta je bila funta, budući je Engleska bila praktično vlasnik kolonija u 80% svijeta, Francuzi u 10% ostali. Međutim, od proteklih 100 godina dolar je međunarodna valuta, to znači sva trgovina međunarodna koja se događa mjeri se o dolarima, što omogućuje
Sjedinjenim američkim državama da sva svoja golema zaduženja države, znači golemu inflaciju koja bi upropastila SAD, može distribuirati, izvoziti, dakle, distribuirati diljem svijeta. Tako da svake godine pratimo, naime u Americi postoji zakon koji je odredio limit koliko smije biti dužna ili u minusu američka država, nevažno je to, dakle, koliko može biti u limitu, i svake godine ona bi trebala proglasiti bankrot jer je probila daleko, međutim svake godine naravno se donosi odluka da se diže ta ljestvica. Dostanem samo da završim ovaj dio oko tog vojnog dijela, da ne odemo preširoko jer ćemo ove neke stvari kasnije zahvatiti kad dođemo na taj. Ono što me je osobito iznadilo, sad za evo danas se pojavilo dosta snimaka na internetu kako su ljudi tamo u Kijevu, građani Kijeva snimaju oklopna vozila, tenkove koje ulaze u Kijev. E sad, pamtimo vrijeme Domovinskog rata, tenk je najranjiviji kad uđe u grad, jer svaki prozor teoretski može biti pozicija za neko protuoklopno sredstvo, zoljama, ljudka ili tko zna šta su im Englezi i Amerikanci poslali. Radi se o malim udaljenostima, sad na tih 200-300 metara, to nije problem sruši taj tenk. Kako to da se, osim toga Ukrajina imala nekakvu vojsku, ostalo je puno sredstava, dakle tu ne treba puno, 500 tisuću ljudi sa tim, tamo da skinu 2-3 ruska tenka, odmah se usporava ulaz dakle ruskih tenkova u Kijev. Kako to da toga nema? Evo, to me začuđuje, znate. Kažem, dakle, pitanje raspoloženja, ako tako možemo reći, ili ovog motivacijskog čimbenika koji je iznimno važan u svim sukobima, bilo da su laganog ili teškog intenziteta, rekli smo na početku da, obzirom na sve što se događa ukrajinskom narodu, a to znači da je on slično kao i u Hrvatskoj, dakle, prepušten takozvanoj privatizacijskoj pljački koja ide kroz strukturu vlasti koja ne služi vlastom narodu, i kad to traje 30 godina, onda sigurno da pada ta želja i motiv. To je jedna dimenzija. Druga dimenzija o kojoj govore razni analitičari, sigurno ima to, a da je većina ukrajinske vojske, časnički kadar je još iz sovjetskog vremena, i to je bila jedna vojska. Tu postoje i nekakva individualna, obiteljska i svakakva drugačija prijateljstva, i pitanje je kako se, budući je svakom obrazovnom vojniku jasno da to nije sukob Rusije i Ukrajine, nego da je to globalni sukob i da se prelama preko Ukrajine, i da je zapravo tu ukrajinski narod neka vrsta žrtve. Tako da sve te dimenzije su sigurno utjecale na to da se ne koriste kapaciteti oružane koje Ukrajina ima od prije, a pogotovo ove koje je dobila proteklih godina, nakon 14. godine, kada je došlo do promjene vlasti, zahvaljujući jednom specijalnom ratu koji se događao i koji smo mogli isto tako tada pratiti. Sve te dimenzije treba na neki način uvažavati i sa puno manje strasti promatrati što se događa u Ukrajini. Treba razumijevati sve te dimenzije da bi, evo, i Hrvatska mogla donositi kvalitetnije svoje prosudbe i štiti svoje nacionalne interese. Sad, tu je zanimljiva jedna nova okolnost koja se pojavila zapravo prvi puta, dakle, nakon Drugog svjetskog rata imamo ovakvu jednu prijeteću političku izjavu. Dakle, predsjednik Rusije Putin je na početku agresije upozorio, ako bilo koja država odluči na bilo koji način se suprotstaviti ovo, onemogućiti, dakle, ovakav ruski vojni pohod na Ukrajinu, da će zažaliti, doživjeti najveće stradanje koje je kroz svoju povijest ikad doživjela. Očito pritom misli na korištenje nuklearnog oružja. E sad, takva jedna prijetnja zapravo je potpuno nešto novo i otvara mogućnost Rusiji da ne stane na Ukrajini, jer tko bi zapravo bio spreman od zemalja NATO pakta ili nekih trećih da riskira nuklearni napad u cilju zaštite principa međunarodnog prava, načela morala, etike u politici, koliko ih već ima, barem deklarativno. Što kažete o toj izjavi? Pa, ta izjava je zanimljiva i može se promatrati sa raznih aspekata, ali u svakom slučaju i raznih intenziteta, mogli bi o tome dugo pričati, ali ona je sigurno zanimljiva i kao vrlo eksplicitno upozorenje.
ali obzirom na situaciju očekivanu, ako stvar se produži u Ukrajini, ako recimo intervencija ne ostvari ciljeve, ta glavna dva cilja, to znači da u Kijevu se promijeni vlast koja neće htjeti u NATO i slično, i ako se razvuče oružani otpor, što ne vidimo za sada naznaka da bi to moglo biti, onda ta izjava ostaje kao jedno upozorenje koje stoji u zraku. Ali ona bi mogla, obzirom kad se koristi oružje, znamo kako je počeo Prvi svjetski rat, dakle, rekli bismo dosta nevino, jel, sa atentatom, pa onda da ne govorimo detalje, međutim, kad se koristi oružje, uvijek stvar može izmaći kontroli. U tom smislu je, dakle, to upozorenje preventivno i ne odnosi se samo na Ukrajinu, nego se odnosi na sve druge operacije koje se događaju dolje na jugu, u azijskom prostoru i onim dijelovima bivšeg Sovjetskog saveza. Tu se pokazuje, dakle, to upozorenje ima, dakle, daleko šire vremensko i prostorno značenje nego kad se odnosi na Ukrajinu. Ono se najmanje, rekao bih, odnosi na Ukrajinu, se već NATO i Zapad vrlo jasno očitovao da neće vojno intervenirati, nego da će biti sankcije financijske ovakve, onakve, koje su već objavili. Pa evo, tu zaziva se recimo uspostave kontrole zabrane leta, recimo iznad Ukrajine, ko što je bilo iznad Bosne i Hercegovine, ona deny flight zona, ali tko će se usuditi na bilo koji način stati na put Vladimiru Putinu? Pa ne, ajmo sad ovu dimenziju, vratimo se 30 godina nazad, u onoj krizi koja je pogodila komunistički svijet, raspao se Sovjetski savez, izgubio je vrlo velike dijelove teritorija, približno 25% teritorija, i kad zbrojimo ovo u Evropi, to znači Ukrajina, Bjelorusija, Moldavija, Baltičke države, i isto tako na azijskom prostoru države koje su osamostalile. Dakle, nije bilo nikakvog pokušaja vlasti u Rusiji da to spriječi oružanom silom. To znači oni su prihvatili da to budu samostalne države uz vjerojatno određena očekivanja, uvjete o kojima je također govorio Putin, i da su postojala neka usmena jamstva da NATO neće ići dalje, dakle da neće biti suprotstavljanja, iskorištavanja svega toga. Prema tome, kad gledamo taj kontinuitet, jasno je da ruska država danas nije zainteresirana ponovno vratiti stvar, dakle stvoriti ponovno Sovjetski savez, vratiti ga u granice, nego ti dijelovi bivšeg Sovjetskog saveza zapravo trebaju služiti kao tampon koji se neće svrstavati na nekakvu stranu koja je protivnička ruskoj državi. Tu, dakle, ne bih rekao da postoji mogućnost da će ruska intervencija vojna i Ukrajini imati za cilj da integrira Ukrajinu ponovno u nekakvu zajedničku državu, dakle u rusku državu, nego, rekao bih, gotovo sigurno i izvjesno da je cilj upravo ovo što je rečeno, to znači da u Kijevu se uspostavi sustav vlasti, odnosno režim, ako možemo tako reći, koji će biti na stanju do 2014. godine, to znači režim koji je, možemo reći, sklon Moskvi, odnosno Rusiji, ali ono što je daleko bitnije, koji neće imati ove ambicije koje su za sada iskazivane, to znači da će ući u NATO, da će biti prostor koji će se koristiti za instalaciju oružja NATO saveza ili nekog drugog. Dakle, Rusija već 30 godina pokazuje, i s time što se, evo, sličan primjer je bio Čehoslovačke, ali za razliku od Jugoslavije, gdje taj raspad se dogodio oružanim putem, zahvaljujući srbijanskoj agresiji, za razliku od toga, tu, dakle, puca ta usporedba. Kad ste rekli da postoje sličnosti sa onim što se događalo u Hrvatskoj prije 30 godina, čak i ovaj element, dakle, udio ruskog pučanstva unutar Ukrajine, negdje između 20-30%. Tuđman je često govori da negdje trećina ljudi u Hrvatskoj je više za Jugoslaviju, manje za Hrvatsku. Čini se da je slična situacija u Ukrajini, sad ne znam, pitanje kako su raspoređeni, ali vrlo vjerojatno su dobro raspoređeni. Očito ovako brzo napredovanje ruskih snaga je dio i njihove nekakvog angažmana ili neangažmana. E sad, nekakva Narodna Republika Ukrajina koja bi možda bila na toj istočnoj polovini, ili mislite da bi išao sa osvajanjem skoro do mađarske granice? Što mislite, ili bi se zaustavio tu na pola, postavio neku tampon zonu i pustio onda ovu zapadnu polovinu da se unutar sebe, jer to bi nastao nered, to bi bila jedna vrlo nestabilna onda situacija u tom zapadnom dijelu Ukrajine, ako uspiju, dakle, se prebaciti vladajuće strukture tamo? Ne, očigledni su vojni i politički ciljevi.
budući već evo u pitanju i Kijev, to znači u Ukrajini treba biti odnosno prema ruskom nekakvom planu, koji se čak na neki način očitovao i prije 2 dana ili prije 15 dana u svim onim zahtjevima, dakle nije cilj podijeliti Ukrajinu, nego je cilj da vjerojatno federalizacija Lugansk i Donjeck, ali sigurno je da u Ukrajini, samostalnoj Ukrajini, Rusi neće dopustiti ili ruska država neće dopustiti da se uspostavi vlast koja je bila u ovih proteklih 8 godina, koja bi na neki način ugrožavala bilo pristupanje NATO ili dopuštanje da se oružje NATO rasporedi u Ukrajini i vjerojatno, obzirom da Zapad neće intervenirati i obzirom da ovo što se događa već u 2 dana i da je Kijev na neki način pitanje je dana kada će to biti riješeno vojnim putem, dakle, vjerojatno će se dogoditi to da će biti uspostavljen režim koji je sklon Rusiji i da će se tu zaustaviti ta vojna intervencija. E što će se događati sa onim drugim zahtjevom i pregovaračkim procesom? Da, Zelenski šalje poruke da bi htio pregovarati sada, da je spreman na kompromise. Ima komentara koji su se tek prvi puta sada pojavili, ima osnove u nekoj kombinaciji, ali dosta nerealno je za sada. Ako, dakle, stvari ostanu pod kontrolom, onda pogotovo njemački mediji i neki drugi su otvorili analize da bi se mogao aktivirati prostor, to je ono što nas najviše zanima, krizni prostor i da bi se mogao proširiti na jugoistočnu Europu, to znači Bosnu i Hercegovinu, Crnu Goru i da bi se aktivirala Srbija, odnosno srpski svet. Prema nekim informacijama današnjim i nekakvim privatnim kojima sam dobio, ali i nekakvim koji se mogu pronaći na određenim portalima, srbijanska vojska je već išla prema granici sa Kosovu, da su na pojedinim dijelovima Crne Gore već postavljeni balvani i slično, što na neki način je isto tako kao i ovo upozorenje, ukoliko neko se suprotstavi vojnoj intervenciji, a za sada to niko ne pokazuje, da će ruska država odgovoriti svim sredstvima, pogotovo nekakvim oružjima o kojima se govorilo i na zapadu, da čak Rusi imaju oružje hipersonično koje, rekli bismo, za sada nedefinirano i zapravo ne možemo Zapad, odnosno NATO, parirati. Tako da su sve to, puno će se toga pojaviti, takvih informacija ili dezinformacija, kombinacija, ali za sada mislim da je, obzirom ovom što smo rekli na početku, da je dakle veći i Kijev u pitanju, da će to biti rješeno u narednih 10 dana kako je i planirano i da će onda ići taj politički proces. E sad, kako se ta situacija u Ukrajini reflektira na događanja tu kod nas u Hrvatskoj, ali prije svega na naše susjedstvo, jer Putin je došao 1999. na vlast kao posljedica nezadovoljstva te jedne ruske duboke države, od oligarha pa do tih njihovih postkomunističkih i obavještajnih struktura. Bilo je bombardiranje NATO-a, dakle, tadašnju Saveznu Jugoslaviju su bombardirali, a kasnije posljedica toga je bilo i priznanje neovisnosti Kosova. Putin je u svom govoru više puta spominjao, dakle, tu situaciju intervencije NATO-a na Jugoslaviju i model priznanja Kosova zapravo želi na neki način primijeniti u slučaju priznanja ovih odmetnutih pokrajina Ukrajine. Dakle, uzima to kao neki presedan. To na neki način ukazuje da je Putinu itekako važno što se događa na ovim prostorima. S jedne strane, ako možda bi mu bilo interesu da izbije tu nekakva kriza na nekoj liniji Kosovo-Bosna-Hercegovina, jer svakako fokus javnosti će se djelomično prebaciti ovde, oslabit će pritisak na njega, a i Bosna i Hercegovina na neki način kapitalni trofej ovog sadašnjeg međunarodnog svjetskog poretka koji uvek može reći, evo vidite, zaustavili smo jedan krvavi rat, uspješno ili neuspješno i tako dalje. Što mislite? Pa može se reći, zapravo sigurno je da sada, obzirom na ova 2 dana i intervenciju, da se u sasvim drugom svijetu treba gledati događaje u Crnoj Gori, koja je 2 godine bila i članica NATO-a, i rekao bi se bezbušno, bez reakcije neke posebne NATO-a i Amerike, priznalo se zapravo neki način vraćanje stanja u prednatovsko stanje Crne Gore. Pa dobro, formalno i dalje, ne? Ne, dakle, ali sada to dobiva novu dimenziju, sad se vidi da destabilizacija Crne Gore, dakle, njena upitnost u statusu NATO-a, obzirom da se promijenila vlast i sad ne elaboriramo, mislim da je to jasno svima u Hrvatskoj, i obzirom na zaoštravanje odnosa u BiH,
forsiranje ovo što radi Dodig uz pomoć Čovića, uz pomoć Komšića i Zezbegovića, dakle ti struktura, dakle dramatično se u protekli godinu, dvije, destabilizirao prostor u Crnoj Gori i Bosni i Hercegovini uz naravno glavnu polugu, to je Srbija, dakle kao država, Srpska pravoslavna crkva, a ista stvar se događa kao što vidimo opet na drugi način u Hrvatskoj. Prema tome sad u ovoj konstelaciji odnosa, ako stvar izmakne kontroli u Ukrajini, znači ako se otegne ili rastegne taj sukob, onda je uobičajeno u ratnim okolnostima da se onda zainteresirane strane da će širiti proces destabilizacije i onda je tu zanimljivo sad promatrati sve ono što smo, barem kod vas se govorilo, a i u neovisnim medijima koji su rubni u Hrvatskoj, zašto se Srbija toliko naoružava proteklih godina. I onda dobiva novi smisao zašto je u Hrvatskoj već odavno ukinuto služenje vojnog roka i koliko je to povezano sa infiltracijom Hrvatske države i prije 90. i nakon 90. sa velikosrbijanskom agenturom. Zašto je ovako nestabilno stanje u Hrvatskoj kad se radi o vrhovnom zapovjedniku, ministru obrane i slično, to onda sve skupa dobiva nove dimenzije, iako bi stvar eskalirala u ovome smislu što uvijek postoji mogućnost, iako ona za sada ne izgleda realno, ali vidit ćemo za desetak, dvana ili za nekoliko tjedana kako će, šta će biti u Ukrajini. Ako dakle ostane daljnja destabilizacija Ukrajine, ako ne završi ovako kako sam rekao, znači u Kijevu dođe vlast koja je sklona ili nesklona, bolje reći, Zapadu, dakle NATO-u i slično, onda će ostati vjerojatno ovakvo destabilizirajuće stanje u BiH i neće eskalirati. Ali ukoliko se stvar zakomplicira, onda je uobičajeno u takvim okolnostima da se aktiviraju i druga nestabilna područja i u tim kombinacijama, opet što je najvažnije nama, Hrvatska će biti ozbiljno ugrožena obzirom na stanje sigurnosno u Hrvatskoj državi. Srbija se još nije izjasnila, odnosno očekujemo možda kroz neki pola sata će biti konačno obraćanje njihovog predsjednika, nakon tog sastali se to njihovo vijeće za, ne znam, sigurnost, što već. Gdje bi, jer oni nisu još rekli, jesu, podržavaju li politiku Evropske unije pa da se protivi intervenciji Rusije, ili su na strani Rusije, ili će možda zauzeti neku neutralnu poziciju, ne? Dakle, tu sad čekamo da vidimo gdje je Srbija, ne? Dodik je nekako bliže Rusiji, on je tu već imao neke izjave gdje jasno staje na stranu Rusije, ali sada ako se Srbija tu izjasni, tu se otvara cijeli niz mogućih slijedova, ali ono što je jako važno, htio bih pročitati, dok još ne znamo, dakle da ne idemo sada nagađati što će biti, ja mislim da ćemo znati za 20 minuta. Iako je izvjesno da će to biti dosadašnja pozicija, dakle igranje na... Mislite, kao neka neutralnost. Da, dvostruka igra, neutralnost, i to se očitovalo iz nekih drugih izjava. Evo, nedavno smo objavili knjigu Protokole velikosrpske ideologije, gdje smo uz ostalo objavili rekonstrukciju memoranduma 2 Srpske akademije znanosti i umjetnosti. U jednom dijelu se, dakle, govori o tome, dakle, kako Srbija da bi mogla ostvariti svoje planove, treba čekati povoljan trenutak. To otprilike su tu u uvodu ovoga teksta Memorandum 2 govori, da bi se stekle određene, čekati povoljne međunarodne okolnosti, kako bi se išlo u realizaciju, i onda još spominje se, dakle, Dejtonski sporazum, odnosi sa Crnom Gorom, to priznanje, kaže činjenice, dakle, i Crne Gore i Kosova i takozvane jedinstvene Bosne i Hercegovine stoje pojedini dijelovi međunarodne zajednice, kaže, ne bi imali ništa protiv podjele Bosne i Hercegovine. Ekstremno je važno oružje koje se mora maksimalno iskoristiti u realizaciji zacrtanih ciljeva. Ukoliko se to uradi kako treba, za realizaciju ovih ciljeva potrebno je nekoliko godina, najviše decenija. Stoji u dokumentu koji je pisan prije otprilike 12 godina, evo tu negdje u razdoblju od 2009. do 2012. Što mislite, razmišlja li Srbija na taj način da promatra ovu situaciju, je li to ta situacija povoljnih međunarodnih okolnosti kada bi onda konačno krenuli u ostvarenje svojih starih planova, danas srpski svet, nekad velika Srbija, Moljevićeva Srbija i tako dalje, kako se već zvala u pojedinim povijesnim razdobljima? Evo, strahovito je važno razumijevanje procesa.
Evo, ja bi se mogao kladiti obzirom na stanje u Hrvatskoj da nažalost nitko od onih koji bi trebali pročitati ovu knjigu i razumijevati stvari da ih je, dakle u državnim institucijama, o sigurnosti, službi, politike i tako dalje, da ju nitko nije ni prolistao pa makar na brzaka pročitao, iz čega bi mogao jako puno naučiti. To znači da velikosrbijanski projekt je iznimno osmišljeni projekt, to znači da najobrazovaniji i najškolovaniji ljudi u Srbiji proteklih stoljeća i po rade taj, dakle, plan i projekt koji je do detalja razrađen i prilagođavan postojećoj situaciji. Evo da ljudi vide kako to izgleda. Sad valja reći isto tako da je Slobodan Milošević 95. godine, kad je bilo nezadovoljstvo nekim rješenjima, Daytonskim sporazumom i slično, kad je imao prigovor, on je vrlo jasno rekao mi smo postigli cilj kakav nikada do sada nismo postigli, a nastavit ćemo kad se pojave povoljne okolnosti. A isto je vrijedno naglasiti još općenitije stajalište da povoljna okolnost ili pravi trenutak je nešto što je u životu pojedinca, a pogotovo zajednica, iznimno bitno, pa je dovoljno podsjetiti da je u staroj Grčkoj postojao bog Kairos, bog pravoga trenutka. Jel? Tako da u ovom smislu treba gledati ovaj kontinuitet 150 godina i s time da je Srbija prvi put teritorijalno prešla preko Drine u tih 150 godina, znači sa Republikom Srpskom, i čekaju povoljni trenutak kada će moći to dignuti na višu razinu. I ako gledamo samo 30 godina Republike Srpske, nitko nije htio njezine predstavnike privati u međunarodnoj zajednici, jer se znalo što to znači da se solidariziraš sa najtežim vrstama zločina i slično. Međutim, opet valja posjetiti na tu hrvatsku nesreću da je Ivo Josipović, kada je bio predsjednik, bio prvi koji je službeno posjetio Republiku Srpsku i na neki način otvorio taj njen laganu legalizaciju ili legitimiranje nje, i tako da je sad Dodik, na neki način kad uspoređujemo Republiku Srpsku prije 30, 20, 10 godina, vidimo da je njen status sve bliži ostvarenju velikosrbijanskih ciljeva, u čemu bitnu ulogu imaju hrvatske strukture u BiH i nažalost veleizdajničke strukture isto tako u Republici Hrvatskoj. Danas je to opet, valja podsjetiti, koliko god smo to puta možda u ovoj emisiji ponavljali, što se očituje na prvi pogled da stranka koja je, kako se sama hvali, stvarala hrvatsku državu, obranila hrvatsku državu, naravno da to, ali sigurno je bila zaslužna kao politička organizacija za taj proces, danas je u koaliciji sa strankom ratnog zločinca Gorana Hadžića, dakle agresorskom strankom. To je otprilike kao da u Izraelu na vlast dođe nacistička Hitlerova stranka u koaliciji sa nekom strankom u Izraelu. Da, dakle, uskoro će biti 100 godina od rođenja prvog hrvatskog predsjednika Franje Tuđmana, tu se sad pripremaju dvije proslave. Što bi recimo danas Franjo Tuđman, kad bi se sastao u četiri oka sa Andrejom Plenkovićem, kako bi mu dao kritike ili savjete, što mislite, s obzirom na upravo ovo o čemu ste sad govorili? Pa mislim da bi bio šokiran i ogorčen obzirom koliko je izokrenuo do krajnje perverznosti stranku HDZ i ono, ili ako možemo opet simbolički da ne idemo u elaboraciju, ulogu te stranke koju je namijenio i dao Franjo Tuđman za vrijeme svoga života. I u tom smislu je bitna ta 100. obljetnica i kao što vidimo, velikom broju ljudi, uključujući čak sinu Franje Tuđmana Stjepana, dakle obitelji i cijelom nizu intelektualaca koji su se okupili oko toga i priključili, vrlo široko, dakle od političara, književnika, kulturnjaka, znanstvenika i slično, koji podupiru, dakle, to obilježavanje, ne čisto kurtoazno, nego zaista, jer to je iznimno bitno u ovoj situaciji gdje je Hrvatska potpuno izokrenula smisao uopće i 91. i ako hoćemo i HDZ-a iz razdoblja Franje Tuđmana. Tako da 100. obljetnica će biti važan javni događaj, jer je jasno da će država, odnosno veleizdajničke strukture, pozivati se zbog niza svojih manipulativnih razloga eto na ostavštinu, da su oni nasljednici Franje Tuđmana i slično, a zapravo poništavaju sve živo što simbolizira Franjo Tuđmana, to je dakle Hrvatski domovinski rat i sve vrijednosti i događaji koji su obilježili domovinski rat. Po svemu sudeći sad se događa jedan sukob dviju koncepcija državnih, dakle dviju koncepcija ovog međunarodnog poretka. Znači na jednoj strani taj jedan globalistički koncept koji onda najviše zagovaraju i isprovode NATO, Sjedinjene Američke Države, Zapadna Evropa, gdje smo i mi dio, a s druge strane imamo taj jedan, ne znam, je li bi to nazvali suverenistički ili nekako drugačiji,
ovo sad pomalo ima i taj jedan političko-kriminalne elemente, ne? Ali činjenica da je Rusija dobila potporu Kine, koja isto tako ima osjećaj da je taj globalni sustav na neki način ograničava, guši, iskorištavan, možda ima, pretpostavlja da je čini i određene nepravde. I dakle, tu su sad, to je sukob ta dva koncepta. Unutar tog sukoba to se na neki način prelama i tu kod nas. I sad, što će, hoće li, dakle, te različite struje političke u Hrvatskoj koje su podio, recimo, tu Milanović i Plenković su, ne može se reći da simboliziraju te dvije struje, oni su se, to je više pomalo izgledalo na početak neke predizborne kampanje u njihovom slučaju, ali zanimljivo je da sada cijeli niz i medija i neki, evo recimo, antifašisti su sa Zoranom Pusićem na čelu osudili Rusiju, dakle svog velikog dojučerašnjeg brata, saveznika, koji je istovremeno saveznik Srbije. Tu se sada događa to jedno pozicioniranje, moraju polarizirati se situacija do kraja i sad tu nema puno prostora za neutralne. Što mislite, kako će se ta kriza odraziti, i evo, malo sam dao taj jedan širi svjetski kontekst, ali prije svega tu kod nas u Hrvatskoj. Dobro, stvar je, dakle, proteklih nekoliko desetljeća je potpuno jasno da je svijet globaliziran do jedne vrlo visoke razine koja je očigledna na prvi pogled neupućenim čak osobama. Možda da bi se to prepoznalo u Hrvatskoj, dovoljno je reći i da ovi svi problemi koji su eskalirali, ali radikalno u Hrvatskoj, da isto tako već nekoliko desetljeća znanstvenici, dakle stručnjaci u Americi, tvrde i elaboriraju i dokazuju činjenicu da institucije američke države, dakle najmoćnije države u svijetu, ne služe građanima, stanovnicima Sjedinjenih Američkih Država, nego da služe multinacionalnim kompanijama ili bolje reći globalnoj moći kojoj je većinom te kompanije imaju sjedište u Sjedinjenim Američkim Državama. I to je do detalja razrađivano kako na ovoj spoznaju razini do konkretnih primjera gdje se to očituje. Onda ako je tako u najmoćnijoj i na neki način najdemokratskijoj državi, da sad ne ulazimo u tu elaboraciju, dakle da njezine institucije koje plaćaju njihovi porezni obveznici ne služe njihovim građanima, nego tim globalističkim interesima. To je zgodno isto promatrati sa razine pandemije. Ili elitama čak. Elitama. Ne, to bolje reći upravljačke oligarhije. I to se dokazuje od strukture vlasništva preko dionica, koncentracija moći nevjerojatno raste. Tako to da, svega nekoliko fondova koji kontroliraju. Postoje vrlo konkretni, uvjerljivi, egzaktni pokazatelji gospodarski u ovoj, dakle, strukturi dioničarskog vlasništva, gdje sve manji broj ljudi ima dionice i sužava se krug onih koji imaju dioničarsku sve moć. Sve broj ima sve veći broj dionica. A onda se ona naravno preljava u toga da se i državne institucije, najmoćnije države na svijetu, usmjeravaju, dakle, u tom interesu. I sad možemo isto tako reći da svuda u svijetu, uključujući europskim državama, ja volim uvijek reći, čak i u Sloveniji postoje državne suverenističke institucije ili snage, organizacije koje u tom jednom procesu i sukobu ovih koncepata koje ste rekli, štite nacionalne interese Slovenije. Međutim, u Hrvatskoj, nažalost, toga nema. Mogli bismo reći da tek sada, evo, nedavno jedna institucija kulturološka vrlo važna, ali politički nemoćna, koja je bila totalno rastočena i u protuhrvatskoj funkciji, da je došla do promjena u Matici Hrvatskoj, ali to je kap u moru, i to je ipak nekakvo osvježenje i dobar znak i da se može očekivati obzirom na novu strukturu koja upravlja Maticom Hrvatskom, da bi ona mogla, eto, vratiti jednu kulturnu instituciju u okrilje nekakve hrvatske suverenističke paradigme. Sve drugo je, vrlo jednostavno rečeno, u funkciji kolonizacije Hrvatske i veleizdajnički proces. Hrvatsko slovo je ugašeno. Ne samo da, hrvatsko slovo je ugašeno, što je isto jedna posebna priča. Franjo Tuđman se založio da se ono osnuje, to je hrvatski kulturni književni list i tako dalje. Bez ikakve zapreke dotle je došla kolonizacija i veleizdajnički proces u Hrvatskoj, da su jednostavno rekli uredništvu Stjepanu Šešelju, koji je glavna osoba u hrvatskom slovu, ove godine više niste predviđeni da vas financiramo sa nekakvom crkavicom doslovnom, pogotovo ako joj sporedimo šta ide četničkom listu, orjunaškom listu, novostima. Tako da bilo gdje da taknemo u Hrvatskom, vidimo da je Hrvatska, mogli smo reći, gotovo jedina, u Evropi sigurno jedina država u kojoj njezine institucije nimalo ne štite interese svojih građana, nego sve to
izručuju kolonizacije, dakle provode veleizdajnički proces. I to je jako važno shvatiti, jer događa se sada taj sukob globalni. Vidjeli smo u pandemiji, kad ipak dođe ugroza da se svi, uključujući Europsku uniju, zatvaraju svoje nacionalne države, donose svoje mjere i da ta percepcijski stvorena manipulativna ideja da Europa postaje, da je jedinstvena i tako dalje, međutim dalje se vidi da zapravo u svim tim državama postoje vrlo snažne nacionalne suverenističke strukture, osim opet naglašavam, u Republici Hrvatskoj. Kažete veleizdajnički proces. Podsjeća me to na onaj poznati veleizdajnički proces iz 1908. godine, kada je tadašnja Austro-Ugarska podigla optužnicu protiv 30-ak viđenih Srba s prostora tadašnje Hrvatske, pod sumnjom da su umreženi zajedno sa Kraljevinom Srbijom za svoju nekakvu protudržavnu rabotu. Proces je završio neslavno za Austro-Ugarsku državu, dakle ispalo je da je to sve namještajka, međutim Svetozar Pribičević, kasnije kad je pao u nemilost tadašnje Kraljevine Jugoslavije, u svojim memoarima priznao da je to zapravo sve bilo istina, što je u tužbi stajalo. Je li moguće da je taj veleizdajnički proces zapravo traje u kontinuitetu od onda pa do danas? Kada pogledamo kako su neke stvari poredane, posložene ovdje, od recimo tog tjednika Novosti koji dobiva, odnosno dobiva 10 puta više sredstava nego što je dobivalo Hrvatsko slovo, ako sam dobro pogodio, možda čak i više, do toga da su tu umrežene razne od onih manjinskih kvota, gdje pripadnici Srpske demokratske stranke moraju biti dio nekih institucija, od sabora pa županijskih državnih odvjetništva pa na niže, pa do toga kad pogledamo i te kadrovske rješenja od medija, od nekih akademskih institucija, sveučilišta, fakulteta, dakle vidimo da ono što je veleizdajnički proces, optužba u veleizdajničkom procesu opisivala, nevjerojatno sliči na situaciju danas u Hrvatskoj. Naime, u Hrvatskoj postoji ta nekultura, rekao bih, gdje se kaže zanemarite prošlost, zanemarite povijest, okrenite se budućnosti, a jedino što imamo, realno što imamo, to je naša povijest. Sadašnjost je prema filozofiji jedan beskonačno kratak trenutak koji je kraći od treptaja oka, kako bismo rekli, gdje donosimo neku odluku, a sve ostalo je projekcija budućnosti, ovisi o odlukama na iskustvima prošlosti. To znači ta kauzalnost, uzročno-posljedični slijed ili proces, što nam se danas ili što će nam se događati u budućnosti ili što uopće možemo napraviti u budućnosti, isključivo ovisi od toga što imamo u povijesti, dakle onome što smo do sada stekli, napravili, organizirali. Tako da ako uspoređujemo veleizdajničke procese u Hrvatskoj, nedvojbeno da, evo, primjerice, opet simbolički moramo govoriti, da četništvo, doslovno tako, da ne idemo dalje, jer to u Hrvatskoj taj pojam ima određeno značenje, i orjunaštvo nikada institucijski nije bilo čak u prvoj Jugoslaviji toliko jako kao što je danas u Hrvatskoj. Što se opet, dakle, kad se vratimo na ovu koaliciju HDZ-a i SDSS-a, i ako se pustimo sad gospodarstvo i drugo, što je vrlo egzaktno, ako se spustimo na Ministarstvo kulture, sadašnje, a prije nije bilo ovdje, ali dokle je to doguralo, možda je opet najsimboličnije može svjedočiti, jer je donekle poznat u Hrvatskoj slučaj 15 minuta masakr u Dvoru, gdje Hrvatsko ministarstvo, da ne govorimo o jeziku i svemu ostalome što se proizvodi, sve što se kulturološki proizvodi i financira u Hrvatskoj praktično je protuhrvatsko. Sve što je u interesu hrvatskog društva, afirmacije, identiteta i tako dalje, biva na razne načine neutralizirano i slično. I to, kako je prostor kulture širok, mogli bismo od onih alternativnih oblika prohrvatskih udruga i slično, dakle, vidjeti da su sve one eliminirane, i jedno hrvatsko slovo koje je bilo malo tiražni list, krajnje skroman i slično, čak vrlo malo utjecajan zbog, dakle, neimanja novaca, marketinga i ostaloga, i on je potpuno eliminiran. To znači da je na neki način okupacija Hrvatske došla, dakle, do onih razmjera totalnih ili 100% razmjera. Svatko ko zadire u kulturu na bilo koji način, institucijski, individualno ili pokušava, dakle, mogao bi o tome svjedočiti. A da ne govorimo o sustavu znanosti i slično, dakle, događa se ta protuhrvatska centralizacija, kontrolirana, i tu je opasnost. Drugdje u svijetu, sukob ovih koncepata,
pokazuju to iskustva. Evo, ja uvijek volim uzeti za primjer Sloveniju, ako uzmemo Austriju, ne znam, Njemačku, kažu, a mi smo mali, mi kratko trajemo, ali Slovenija koja je vrlo bliska Hrvatskoj, duplo manja po broju stanovnika, duplo manja po teritoriju, po svim procjenama geostrateški daleko manje važna i slično. Dakle, ona ima određenu razinu suverenosti u svojim institucijama koje zastupaju interese slovenskog društva, slovenske države. A u Hrvatskoj, nažalost, to je sve destruirano i opet na tragu, kad gledamo, da ne idemo sad u široke globalne institucije, preko velikosrbijanske strukture koja onda trguje sa hrvatskim interesima i u smjeru sjevera, zapada, istoka, juga, gore i dolje i tako dalje. Evo jedan primjer. Može li se on staviti u kontekst posljedica djelovanja nečega što je bilo tada veliznajnički proces i ako bi mogli povući paralelu danas. Dakle, evo, prije nekoliko dana ministar gospodarstva Darko Horvat osumnjičen od strane DORH-a zbog pogodovanja pojedinim poduzetnicima kod dodjeljivanja tih jednokratnih pomoći. Uz ostale osumnjičene tu su bili ovaj, bivši ministar Tolušić, Aldrović, ali tu su zanimljivo Dragana Jeckov, saborska zastupnica, i potpredsjednik vlade Milošević. Horvata, zatražena je pritvor za ministra Horvata kako ne bi utjecao na svjedoke. E sad, kako to da nije zatražen pritvor recimo za ove ostale i za potpredsjednika vlade, primjerice i Dragana Jeckov, jer i oni su po onome što su mediji, dakle, prijepiske tih SMS poruka, jasno tražili da se nekome nešto dade, iako nije imao uvjete s temeljem onoga što bodovi na natječaju su, što su mogli skupiti. E sad, je li, znači li to da Državno odvjetništvo Republike Hrvatske prebrojava krvna zrnca, pa tamo gdje su Hrvati u pitanju, to odmah se tera u pritvor, a tamo gdje nisu Hrvati u pitanju, to se onda pušta na slobodu i eto, vidim da je krenula i procedura medijskog i pranja čazra, jer svi sad govore kako je to častan, pošten čovjek. Kako častan, pošten, ako se u onim porukama vidi da se traži da on za neke poduzetnike da im se omogući, zahvaljuje se i tako dalje. Ne, sad, evo, to je dosta jedna zanimljiva situacija, ajde da se previše ne čudimo, pa da čujem vaš komentar. Pa evo, to je samo, rekao bih, jedna od dimenzija korupcijskih, ali valja naglasiti da je to jedna od dimenzija korupcijskog sustava u Hrvatskoj, ali valja znati da je tu dimenziju izvukla sada opet iz nekih svojih interesa ključna institucija korupcije ili srce korupcije u Hrvatskoj, a to je upravo državno odvjetništvo. To je neupitno da ono gospodari protuhrvatski sa cijelom korupcijskom hobotnicom i da su iz neke svoje kalkulacije ili nekih međusobnih sukoba odlučili se, vjerojatno i pod utjecajem Olafa, da sad ne ulazimo u sve moguće stvari koje su i onako bile komentirane i izlačene u Hrvatskoj, ali ključ je u tome da i ova krvna zrnca su samo jedan element korupcijskog sustava kojim je, dakle, srce i ključna institucija upravo državno odvjetništvo. I to je nešto što bi trebalo biti u fokusu. Ko će zapravo procesuirati korupciju u državnom odvjetništvu? Koja je prava katastrofa, ne samo po nekakvom mom sada mišljenju istraživača koji se time bavio, pisao feljton, nego to je opće mišljenje evropskih ili nekakvih vanjskih neovisnih ili u Hrvatskoj neovisnih stručnjaka. Pa evo, Karolina Vidović Krišto, saborska zastupnica, kaže da je rak rana Hrvatske države pravosuđe, a da je rak rana pravosuđa DORH. To je, dakle, stara teza svih koji se time bave, bilo površno ili dubinski, ali uključujući stručne institucije. Sjetimo se pregovaračkog procesa ulaska u Europskoj uniji, da je to poglavlje bilo zadnje i da je ono i dalje ostalo neriješeno i da su sve definicije od 2005. do 2013. u tih 8 godina pregovaračkog procesa bezbroj tih procjena i ta fraza, dakle, da je rak rana pravosuđa, da unutar pravosuđa rak rana korupcije, ne samo u Hrvatskoj, nego bilo gdje. I sad u tom smislu možemo gledati ili možda opet uspoređivati sa ovom dubokom krizom, gospodarstvom i svekolikom u Hrvatskoj, i to opet podsjeća na 80. zadnje desetljeće Jugoslavije, kad je i gospodarska i svaka druga socijalna i sveukupna politička kriza i počeo je raspad sustava. Pa onda svatko se u tom sustavu koji smo do sada mogli hraniti, a više ga ne možemo hraniti, kao što vidimo, i kompenziramo to sa protjerivanjem stotina tisuća Hrvata, i nikad u povijesti takav egzodus u Hrvatskoj se nije događao kao sada, i to najpotencijalnije reproduktivno i razvojno
ljudi, jel, i po životnoj dobi, obrazovanju i po svim referencama, na taj način zapravo dolazi do raspada sustava koji se više ne može hraniti i sad svatko spašava sebe. I tu je uključeno isto i ovo, sad možemo govoriti i o ovim dimenzijama političkim koje se događaju vezano za i sukobe dva brda i za očitovanja o stanju u BH. I sve je to povezano, ali dakle, ključno je to da bi sad možda, evo, prosječni građani mogu pomisliti, evo, naš je DORH dobar sada. Ne, nije, nego se radi o nekoj njihovoj među igri interno da su izvukli, evo, i zatvorili ministra Horvata zbog toga da ne bi utjecao, pazite, dakle, da ne bi utjecao na svjedoke, a svjedoci dio korupcijske mreže ostao da utječe. Ali sva iskustva do sada, kad se sjetimo takvih procesa, evo, možemo se sjetiti primjerice Polančeca, ja, sada ili Heraka, ide nekakva vrsta zakašnjele rehabilitacije. Dakle, pitanje je koliko je to u funkciji nekih trenutnih zamagljivanja, manipulacija, ali sigurno da DORH, jel, kao središte, rak rana, bolesti, ne može biti lijek, dok se tu ne dogodi ključna promjena. Prije, ne znam, 10-15 godina, akademik Mile Pešor da je tužio Predraga Matvejevića zbog, čini mi se, klevete ili nekog riječ, tako nešto. Ne? Dakle, građanska parnica i Predrag Matvejević je tu izgubio, odnosno Mile Pešor da je dobio taj postupak prvostupanski i na tu prvostupansku presudu uključuje se DORH. Pazite, DORH ulazi u građansku parnicu, što je onako, nisam nikad čuo da se tako nešto dogodi, naravno žalba i cijela stvar pada u vodu. E sad, otkud interes DORH-a da se uključi u građansku parnicu između Predraga Matvejevića i Mile Pešorde, recimo, ne? A ne uključi se u cijeli niz neki drugi... Kako to da je Remetinac, recimo, sad ću odmah reći da zagovaramo HDZ, ali kako to da je Remetinac pun HDZ-ovih ministara, a 8 godina su stolovali SDP-ovci, pa di je tu, recimo, Anka Mrak-Taritaš i ono njena čudna cjenovnik obnove Gunje, Ivan Vrdoljak i oni razdjeljnici za grijanje. Prestečanje nagodbe Linića. Prestečanje Linića, koji prodao još troku onaj hotel za 5 milijuna, ne znam, njemački maraka su tad bila, procjenje bi na 308. Kako to da to, i DORH-a to nije zanimalo, ne? E sad, što je to, kakva su... Nećemo se čuditi, ne, tako je to i sada ne pitamo, trebalo bi ovako, trebalo onako u Njemačkoj, ovo u Americi, to mi već ide lagano na živce kad se takve stvari, ne treba se čuditi, ne. Nego recite, kakva su to onda, u čemu je tajna, jesu li to neka kadrovska rješenja unutar DORH-a, zbog čega DORH je, eto, tako evidentno pristrane, politički pristrane. Opet se možemo vratiti... Puno, ja bih vam ovdje mogao 3 dana kako sam istraživao, a i čitao druge istraživače koji su bilo u knjigama ili u nekim rubnim medijima jer nisu mogli ove takozvane mainstream medije udarne navoditi samo slučajeve gdje je DORH postupao ne samo kad se radi o Mili Pešor ili sličnim slučajima pojedinaca, nego u korupcijskim, pljačkaškim i svim drugim pravosudnim slučajima, dakle te njegove nevjerovatne dakle, skandale. Međutim, važno je naglasiti da sve opet ima svoje uzroke i važno je spomenuti da je 1987. Na čelo Srbije doveden Slobodan Milošević da bi taj projekt išao kako je projektiran upravo. 87. 86. je memorandum, a na čelo Srbije 87. Iste godine za ministra, odnosno sekretara u Socijalističkoj Republici Hrvatskoj se dovodi takozvano vojno grlo, dakle zloglasni vojni sudac i tužitelj, što je bilo krajnje neuobičajeno, jer vojska je imala svoje institucije, dakle svoje pravosuđe, svoju namjensku proizvodnju, svoju partiju i bila je doslovno organizacijske pomoći i više nego 7. republika. I nije bilo uopće uobičajeno u tom razdoblju da netko iz vojske pređe u civilnu instituciju. Međutim, tada 87. godine na čelo uprave i pravosuđa, to znači da bi kadrovski pripremio srbijansku agresiju, dolazi Ivan Fumić, zloglasni vojni tužitelj i sudac. Ja sam to objavio i preslike dokumenata u knjizi, sve objasnio, u medijima govorio o tome, ali nema nikakvog učinka. I ako gledamo kadrove u DORH-u i pravosuđu, ali i upravi u pravosuđu u Hrvatskoj, koji su raspoređeni na čvorišna mjesta, u Hrvatskoj možemo jako puno toga iščitati. I to se čak može iščitati na način da odete u Narodne, odnosno u Službeni list prije 90. ili u Narodne novine u Hrvatskoj, da se može iščitati imenima i prezimenima ko je stavlja na čvorišna mjesta i zašto se toliko urušilo hrvatsko društvo, pogotovo sustav pravosuđa. Da.
čudne stvari se događaju. E sad, hoće li ovakva situacija, ako dođe sada tu do nekakvog diferencijacije, dakle da se, kako su to oni govorili nekada, da se moraju odlučiti za ovu ili onu stranu, može li zapravo takva jedna situacija pogodovati u Hrvatskoj da se makar privremeno u jednom trenutku svi ti ljudi opredijele za nekakve demokratske principe pravne države i tako. Da može li doći, može li ova situacija na neki način pomoći Hrvatskoj da se raščiste ti pomalo politički bolesni odnosi unutar državnog sustava, aparata? Dakle, krizne situacije, to je opća, iz svjetske povijesti, a iz hrvatske povijesti stvari se dubinski mijenjaju, nažalost, samo u kriznim situacijama, bilo ratnim ili nekim sličnim ovakvima. Znači, krajem 80-ih, početkom 90-ih godina događao se jedan veliki proces, dakle, raspad komunističkih sustava vlasti i rastrojstvo pojedinih država na europskom kontinentu. I da toga nije bilo, ne bi se dogodio ni proces raspada Jugoslavije, niti bi zapravo bilo mogućnosti da se Hrvatska država na herojski način osamostali. Jer primjerice, Hrvatsko proljeće je organizacijski bilo daleko jače nego što je Hrvatsko društvo bilo organizirano uoči 90-ih godina. Međutim, nije bilo pomaka, nego je proljeće pometeno jer su bile takve međunarodne okolnosti. Tako da sada ove okolnosti koje se događaju u svijetu, uključujući Ukrajinu, puno su kriznije nego što je to bilo prije 30-ak ili 35 godina. Znači, otvara se taj prostor, ali je čista iluzija, što pokazuju iskustva ne samo Hrvatska, nego svjetska, da mi možemo od tih struktura koje se raspadaju pa se spašavaju očekivati neki pomak. Njihov isključivi cilj je spašavati sebe i prikriti sve svoje grijehe i zapravo to je Hannah Arendt dobro opisala, da su to ubojice za pisaćim stolom. Dakle, radi se obrazovanim ljudima koji znaju što je i koji izgrađuju taj pljačkaški, totalitarni, nakaradni, diktatorski sustav, pomažu ga, legitimiraju ga, hvale ga i tako dalje, ali na vrijeme prepoznaju kada on propada i onda se sele na drugu stranu i opet zapravo počinju isti proces. Znači, dok traje kriza, možemo očekivati malo bolje, ali... Ona je najpoznatija filozofkinja, inače žrtva holokausta, jedna sjajna znanstvenica židovka, politologinja i filozofija koja je to do konkretnih tančina, ali i onih filozofskih dubina, psiholoških, to objasnila. Prema tome, sad se u Hrvatskoj pruža prigoda u ovom kriznom stanju da naučimo, jer puno nas je živih koji smo svjedočili prijevaru 90. godine, da ne nasjednemo i ne očekujemo od tih ubojica za pisaćom stolom da će nas oni sada spašavati. U hrvatskom iseljeništvu, među Hrvatima u BiH ima iznimno puno, ili rekao bih previše, obrazovnih, čestitih ljudi koji bi trebali zauzeti položaje, upravljačke položaje u strukturi institucijskoj Hrvatske države i hrvatskog društva. I šansa je na sljedećem ciklusu izbora, ako budu redoviti, to znači 24. i 25. godine, u roku godinu dana od svibnja do svibnja, dogodit će se 4 izbora, počinju sa europskima, onda bi u ljeto trebali biti parlamentarni, negdje krajem godine bi trebali biti 24. predsjednički. Ja sam pitanje po kojem zakonu će se održati, hoće li to biti? I 25. u svibnju 3. tjedna definirano je zakonom lokalni. To je jedan zgusnuti ciklus i nikada u Hrvatskoj nisu bili tako zgusnuti izbori da u godinu dana se događaju svi izbori. To je dakle prigoda hrvatskim građanima da urede svoje institucije na temelju ovih iskustava, da prepoznaju ubojice za pisaćim stolom i da se Hrvatska napokon uredi kao država i iskoristi sve svoje razvojne potencijale. Recite, sukob Milanovića i Plenkovića, je li zapravo taj sukob koji ipak provocira Milanović, koji stalno, dakle, izlazi s nekim novim dosjetkama na koje onda ovi reagiraju, uvijek više manje uspješno ili neuspješno. Je li zapravo predsjednik Milanović, a s obzirom da se počele kružiti priča o tome da on okuplja nekakvu oporbu koja bi bila alternativa vlasti, je li zapravo podloga tih njegovih verbalnih napada na vladu i na pojedine ministre i predsjednika vlade, zapravo početak predizborne kampanje gdje on želi otvoriti HDZ prema i u javnosti da ga diskreditira, a možda kroz takvo šamaranje uvijek nešto izađe, neki dodatni zgoditak, što mislite? Pa mogli bismo sada objašnjavati ili jednim dijelom analogijom interpretirati, dakle, njegove motive, razloge od psihološke strukture ili one glavne složenice u predsjedničkoj kampanji, predsjednik sa karakterom, do
analize njegove prošlosti, pogotovo dok je bio premijer i slično, s time da uvijek postoji razlozi za neku metamorfozu, ali ono što je sigurno i pouzdano da predsjednik Milanović koristi jedino moćno političko sredstvo kojim raspolaže, a to je mogućnost javnog govora. Javni govor je iznimno važan u smislu i političkog utjecaja i jačanja vlastitog položaja i svega ostalog, dakle pozicioniranja moći u nekome društvu. I on to jako dobro koristi, ima tu i osobnih motiva, obzirom na ranije odnose njega, dakle, i generacije su bliski i znaju se kad su kretali u političku karijeru na početku kroz Ministarstvo vanjskih poslova i sadašnji predsjednik vlade Plenković i Milanović. Koji su njegovi konačni ciljevi, teško je to sada procjenjivati, ali puno stvari, koje je on rekao, su jako dobre za hrvatsko društvo, ali to ne znači da se unaprijed bjanko treba davati ne samo njemu, nego bilo kome od političara potpis da može u buduće radi što hoće. Nego ako povuče dobar potez, treba to nagrađivati, i ako je 1000 tih poteza, to je dobro, ali 1000 prvi opet treba čekati da se povuče. Je li moguće da se i DORH uključuje u tu kampanju ovakvim nekim postupcima, gdje je sad otvorio s jedne strane HDZ, opet ga, dakle, u kontekst prikazivanja HDZ-a kao stranke u kojoj stoluje i caruje korupcija, a s druge strane otvorio je prema SDSS-u, ali za sada drži to onako na uzici, kao da im sada šalje poruku, pazite s kim ćete dalje u koaliciju nakon sljedećih izbora, vidite da imamo svašta protiv vas. Šta mislite, jel si i DORH uključio u predizbornu kampanju? Rekao bih ono što sam rekao malo prije, to znači događa se jedna vrsta krize gdje toliko je duboka i gospodarska i svaka druga da se događa slično, kao kažem, opet usporedivo sa 80-ih, raspad jednog sustava koji je mastodont prevelik, dakle birokratizacija, previše kadrova i tako dalje, slabi dohodci, i sad tu pokušava svatko spašavati sebe. Najprije grupno, DORH, službe, ne znam, političke stranke, neki drugi sustavi, na što je zaštiti svoje egzistencijalne, možemo tako reći, ili sindikalne interese. Jedna dimenzija toga jest i OLAF, to znači međunarodno, odnosno europsko pravosuđe, koje otvorilo prvi puta na slučaju Žalac skandal, jel, u vrhu DORH-a, tako da je to s jedne strane i dodvoravanje stranim centrima moći, OLAF je to nedvojbeno, rekli bismo i koristan centar u ovoj situaciji u hrvatskoj moći, jer bez OLAF-a ne bismo došli ni do ove razine. Jer i tu se sigurno događa neka makar psihološka projekcija u DORH-u te trgovine. S time da je tu, rekao bih, isto ključni čovjek, ja sam o tome i pisao feljton, Mladen Bajić. To znači zadnjih 20 godina on je ključni čovjek, bez obzira što je on 14. detroniziran nakon skandala neviđenog kojeg je napravio vezano za Lex Perković, kad je zapravo propustio podnijeti žalbu koju je bio dužan kao zastupnik Njemačke vezano za europski uhidbeni nalog, i toga se sjeća, mislim da bi se Hrvatsko, pošto je to bilo prije 9 godina, da bi se svi toga mogli sjećati. Međutim, svejedno, od 14. godine nadalje on je gospodar, što se očituje u tome da je on, usprkos toga što je odavno treba otići u mirovinu, da mu se neprekidno produžuje mandat, a on ih sve drži u šaci. On je, sa ta druga dimenzija, on je tada uspostavio i na neki način prisegnuo Carli Del Ponte kao izrazu međunarodnih interesa, i tako da on ima, a možemo reći, krakove i u toj mreži, i na neki način sva ta igra u DORH-u, evo, ja s dosta pouzdanja mogu tvrditi, a dugo bi trajalo kad bih mogao nešto i mogao bi dokumentirati, odakle je ta njegova moć. S jedne strane zbog ove velikosrbijanskog nasljeđa, a on je jedan od tih kadrova koji je iznikao tada 70. godina, lagano se dizao i slično, a druga dimenzija jest ova međunarodna preko Haškog suda, pa se dovoljno se sjetiti ovom prigodom onog najbolnijega, da recimo da je on taj koji je potpisao cijeli niz sporazuma sa Srbijom, koja još uvijek se nije suočila sa agresijom, pa se recimo propustilo dignuti optužnice protiv Kadijevića, Adžića, za Ovčaru i slično, a s druge strane prepuštena su suđenja Srbiji, pa gledamo ove skandale iz zadnjih dana ili zadnjih tjedana sa suđenjem za zločine u Ovčari, gdje se dakle ne sudi u Hrvatskoj, nego se sudi eto u agresorskoj Srbiji, u kojoj nije došlo do suočavanja sa svime time. Evo, imamo
izvještaj Savjeta za nacionalnu bezbednost Srbije i da vidimo, dakle, stav, znači, kratko ću, dakle, Srbija žali za to što se događa, ali privržena je poštivanju načela teritorijalnog integriteta, poštivanje teritorijalnog integriteta drugih država, pa tako i Ukrajine, smatra pogrešnim kršenje teritorijalnog integriteta pa bilo koje zemlje, pa tako i Ukrajina, očito se suprotstavlja onda toj agresiji, napad Rusije. Srbija se zalaže za mir u regionu, da, Srbija rukovodi zaštiti... Možda da odmah dođete do onoga, evo, ali... čitam, da, Srbija, još nema naslova, prilikom razmatranja rukovodi će se zaštiti svojih vitalnih i državnih interesa, eto je već malo odstupnica. Republika Srbija smatra da nije od značaja da u ovom trenutku uvodi sankcije bilo kojim državama, uključujući Rusiji, znači već je malo reterirala, ne? Ministarstvo spoljnih poslova će preduzeti zakon o predviđenju mjere za zaštiti srpske građane u Ukrajini, državni organi će poduzeti sve da spriječe dobrovoljstvo, pružit će pomoć oštećenim narodu, a Srbija će sve osigurati neophodno. Dakle, ipak staje na stranu, čini se, Brisela, Evropske unije, ali malo tu drži, drži jednu rezervu prema Rusiji, neće se pridružiti sankcijama Dakle, sve očekivamo. Da, neka znači ipak su ga malo pritisnuli. Ne, Vučića, nije, to je uobičajena, mislite? To je uobičajena, možemo reći, diplomatsko-politička frazeologija da smo mi za očuvanje mira. Ali nije stao na stranu Rusije. Ako se sjetimo Miloševića 90. godina kad je bio prema zapadnim medijima balkanski krvnik, on je bio najpoželjniji međunarodni pregovarač i držao je konferencije za tisak, on i Karadžić od britanskog parlamenta nadalje, da se oni zalažu za mir u svijetu, za ljudska prava i tako dalje i tako dalje, a s druge strane su činili i organizirali najgore zločine. Nema, smatramo onda kao, da Rusija ima pravo. Ali ste došli do toga, ali, jel, dakle, međutim, dakle, oni će ovo, oni će ono, pomagat će čak i izbjeglice i slično. Međutim, kad dođete do sankcija, oni neće sudjelovati u sankcijama, dakle, oni drže tu svoju poziciju. Ali formalno podupiru, dakle, integritet ure, znači da su, nisu to izravno rekli, ali zapravo nisu rekli da osuđuju intervenciju. Pa naravno, ali to je uobičajena frazeologija da se zalažete za poštivanje integriteta, nemiješanje, to smo se barem mi naslušali u komunizmu tih kobasica, kako ih ja zovem. Znači, čekat će malo da vide kako će se stvari razvijati. Ne, ostaće ta pozicija. Evo, vratimo se možda na izjavu koja je bila prije, a zgodno zvuči i razumljiva je. Ukrajinski veleposlanik u Beogradu je, ne znam, jučer, prekjučer, zatražio od Srbije, i to javno, a i službeno, da osudi to što se događa u Ukrajini. I tada je Vučić odgovorio da će on to napraviti kada Ukrajina osudi NATO zbog bombardiranja Srbije 99. godine. I tu je završila priča. Evo, zgodna izjava, predsjednik Putin je pozvao ukrajinsku vojsku da izvede puč, kaže poruka, preuzmite vlast, u Kijevu je banda narkomana i neonacista. Da, ali ne bi se iznenadio da značajan dio vojne strukture zaista to i napravi, moguće da je to na neki način dubinski i ranije, barem sa nekima, dogovoreno, i tu je možda, evo, i odgovor na ono vaše pitanje koje ste dva puta postavili, kako to da je to tako brzo teklo. Da intervencija dođe do praktično Kijeva u jednom danu. E sad, zašto sam spitao, da se vratimo, dakle, ovo pitanje DORH-a, je li se DORH uključio u predizbornu kampanju za 2 godine? Naime, kada je DORH pokrenuo istrage protiv ministra Horvata i ostalih, Plenković je izišao pred novinar i rekao da mu je taj tajming čudan, sumnjiv, i da očito to što je DORH činio, ne, jer je to djelo od prije 4 godine, 2018, da je to nešto sve skupa čudno. E sad, ako je na takav način Plenković reagirao, dovodi u pitanje neovisnost DORH-a kao treće sudbene vlasti, moguće da su sada i oni konačno došli do sličnog zaključka da se DORH uključuje u predizbornu kampanju. Što mislite? Ne, prvenstveno se radi o spašavanju vlastitog, dakle, sindikalno, rekao bih, grupnog DORH-ovskog statusa, s time da bismo se mogli sjetiti Sanadera i svega i svih drugih slučajeva. I ja bih ovo shvatio, ovaj potez DORH-a da, recimo, a vjerovatno nije obavijestio Plenkovića, što ga je ranije obavještavao, ili on to dobio iz
tih izvora, a mediji su recimo pozvani da sudjeluju u svime tome kao i ostalim ranijim uhićenjima od sveučilišnih profesora. Do toga sjećate se kako su uvijek novinari bili prvi kad DORH i USKOK idu uhićenja. Znači oni to dimenzioniraju na svoj način, ali ovo je vrlo jasan pokazatelj da je svima, pa čak i DORH-u koji je vrlo dobro obaviješten, da je to kraj Plenkovića. Da? E, to je najvažnija, rekao bih, zaključak iz ovoga. Mislite da je ovo kraj Plenkovića? Apsolutno, pa sjetite se kad je prije par godina, čini mi se 18. mislim da se to i u jednoj emisiji spomenuli, kad je čelna osoba DORH-a izašla na poziv Plenkovića s njime na konferenciju za tisak, što je nezamislivo u demokratskom svijetu, obzirom na trodiobu vlasti. Dakle, dok je on čvrst i dok može biti koristan toj korupcijskoj strukturi, a i on je dio korupcijske strukture, onda se njega podržava, sinhronizirano je s njime. Sjetimo se samo odnosa Sanadera i Bajića, evo to je, rekli bismo na prvi pogled, a i bio je realno bratski odnos, dok su obojica dobro stajala. Čim je Sanader izgubio položaj moći u operaciji opet sa izvršnom vlašću, znači Jadrankom Kosor, Bajić je uhitio Sanadera i kreirao optužnicu. Malo tu pojasnite sad da je ovo kraj. Plenković zapravo, evo, zadnjih dana riješio je, produljili su korištenje tih evropskih fondova, pa je donio ovaj neki paket mjera pomoći gospodarstvu u ovoj energetskoj krizi, tu bio je ovaj američki nosač aviona tu. Zašto mislite da je to početak, da je to zapravo kraj Plenkovićeve vlasti? Pa cijeli niz drugih, dakle on je dotrajao u svakom pogledu. O tome sam ja osobno već prije godinu dana pisao, dakle istekao mu je rok trajanja iz niza razloga, a ovo DORH koji je iznimno dobro obaviješten, možemo reći zatajio mu je tu vijest koja je vjerojatno povezana i sa Olafom i dakle to je naravno motivirano u DORH-u zaštitom vlastitih interesa, korupcijskih i osobnih i slično, nekakve buduće egzistencije ili neprocesuiranja. A s druge strane, kad su se to usudili, a oni ne rade slučajno, imaju dobre informacije, ajmo to tako reći, i dobre procjene, apsolutno. Oni mogu uhititi Plenkovića kao šefa BORH skupine i to valja očekivati u nekom trenutku kao realnu mogućnost. Mislim da bi se taj kraj dogodio prije izbora ili u oči izbora? Dogodit će se kad bude najkorisnije DORH-u, recimo, ajmo to tako, i nekakvoj njihovoj ili dubokoj državi koja je povezana sa DORH-om. To je tako bilo do sada u Hrvatskoj i ako se sjetimo bilo kojeg slučaja, bezbroj ih je ranije, uvijek je to bilo na taj način dimenzionirano. Ali onda se DORH uključuje u predizbornu kampanju. Ali to je nedvojbeno budući Plenković, odnosno, iako je to na neki način protivno demokraciji, ali budući on, znademo da kontrolira te ruke nesretne žetončiće u Saboru, kao predsjednik HDZ-a, vidimo ne samo on, nego i raniji predsjednici vlada, nakon 2000. imali su te ovlasti, dakle, da kontroliraju izvršnu, odnosno zakonodavnu vlast koja je glavna zapravo poluga vlasti, kontrolira i nju i preko nje, naravno, imenuje sve državne dužnosnike, uključujući ove u pravosuđu, to znači čelnu osobu DORH-a. Čelna osoba DORH-a ima diktatorski položaj za postavljanje ostale strukture u DORH-u, USKOK-u i slično. Prema tome, kada dođe do ovakve javne poruke toga što je rekao Plenković, dakle, to je prvenstveno znak da je on otpisan što se tiče. Da je počelo odbrojavanje, mislim. I da se vjerojatno otvara taj proces da će biti i on procesuiran. Koja je onda alternativa? Alternativa su izbori. Dobro, a na izborima tko? Na izborima, mislite na izborima u HDZ-u, dakle, prvo treba doći, dakle, to ovisi kakve će biti promjene u HDZ-u. E sad, naravno da pratimo proteklih mjeseci, ali i proteklih dana, kako je svima postaje jasno da je Plenković gotov, pa su išli već zahtjevi u Saboru za smjenu vlade, izvanredne izbore i slično, međutim to je očito nesinhronizirano, pa se svaka stranka opet zastupa svoje nekakve klanovske ili stranačke interese, ne događa se sinergija bez koje oporba ne može utjecati, nego se utrkuju ko će više skupiti poena, ko je prvi rekao da treba, ne znam, smijeniti vladu, ministra, da treba izvanredne izbore. Dobro, je li alternativa Plenkoviću netko unutar HDZ-a ili netko izvan HDZ-a? Ili, ako govorimo
ono, zoološkim riječnikom, zvijeri su nanjušile krv i sada ide utrka. Dobro, Peđa Grbin, SDP, Možemo, nekim pribrajaju čak i Most. Evo, šta mislite o toj kombinaciji? Pa sve moguće kombinacije, a pogotovo takve su vrlo realne i moguće, hoće li imati većinu, neće, o tome će odlučiti birači, ali čelnici tih stranaka ili osobe najutjecajnije već su u tome smislu govorile, bez obzira na percepciju da se one ideološki ne slažu ili kako se predstavljaju, ali iz izričaja, dakle, pojedinih stranaka vidi se da već sada grade nekakvu poziciju iza izbore, a pogotovo posle izbora, da opravdaju neke koalicije koje na prvi put... Dobro, je li Most u toj kombinaciji po vašem mišljenju? Pa, nema tu moga mišljenja. Čelne osobe Mosta, mislim da je kod vas bila gospođa Selak Raspudić, da je ona vrlo jasno rekla da računaju sa tom koalicijom pod određenim uvjetima, dakle sa određenim uvjetima i slično, ali da mislim da je to bila dovoljno eksplicirala, da ne moram sad ja ponavljati što je govorila. A s druge strane, ako se sjetimo koalicije Mosta nakon njenog iznenadnog pojavljivanja sa SDP-om, pregovaranja i svega, dakle, indikativno je... Dakle, ja samo odgovaram na vaše pitanje, dakle, nije važno moje mišljenje, važno je očitovanje čelnih osoba tih stranaka. Dugo ste u politici, da. Analizirati, ipak imate... Pa ne, evo, dakle, ako gledamo iskustvo, dakle, Most je već bio u sličnim procesima i bez ikakve zadrške, govoreći na tu svoju, nazovi, neutralnu poziciju, čak, mislim da je gospođa Selak također rekla u toj emisiji, da su oni centar. Da nisu nekakva desnica, koliko god mene čudi da je ona tako govorila, jer ona je ipak obrazovana, jer ne postoji lijevo i desno, to je potpuno zastarjelo i prema političkoj filozofiji, da ne govorim nekakvim standardima koji vladaju. Ja, dobro, Hrvatsko je to za jugoslavenska, pa to je još ili neka nacionalna. Dobro, ali to je crno-bijela percepcija. A recite, zanima li recimo situacija Nedeljom u dva, dakle jedna od gledanih emisija u Hrvatskoj, referentna je za, jer na neki način odražava stavove te duboke države u Hrvatskoj. Ne? U jednom trenutku Stanković pita Grbina je li moguća koalicija SDP-a i Mosta. Činjenica je da postavlja tako pitanje, ciljano, ne? Znači to iz nekud, to nekud dolazi, izvira. Ili je ne, to ne, pa bila... to su računice. Svaka stranka, naravno, razmatra sve mogućnosti, ali kad se javno to očituje, onda ili u vidu pitanja i slično, znači da se priprema teren za to. E sad, hoće li se to dogoditi ili neće, vidjet ćemo. Ali ne bi iznenadilo obzirom na dosadašnju praksu Mosta. I sad kad bi zbrojili... to naravno glasači mogu ocijeniti, na njima je da ocijene je li to u redu ili nije. Kad bi zbrojili sad to što može skupiti po današnjim nekim potencijalima... Recimo, za razliku od toga, recimo, Domovinski pokret se jasno očitovao da neće ići u koaliciju sa Mostom, sa Možemo. Ja? Zbog vrlo jasnih političkih, ideoloških, rekao bih, standardnih razloga. Je li neko iz Možemo zvao? Ne, bilo je pitanje. Dakle, i gospodin Ivan Penava i druge osobe. Znači, načelno stav. Jasno je rečeno. Ja? Dobro. Ja. Znači, kad bi recimo po današnjim nekim potencijalima zbrajali SDP, pa Možemo, pa Most, u odnosu na HDZ, tu su negde bi bili izjednačivi. Ali ajmo drugu varijantu. Ukoliko opstane Plenković, ja sam o tome čak pisao još ranije, moguća je koalicija Možemo i HDZ-a. Možemo i HDZ-a? Ovakvog HDZ-a, bolje reći Plenkovićevog HDZ-a. Ukoliko ne dođe do dubinskih promjena u HDZ-u, a Plenković je dramatično izmijenio strukturu HDZ-a, kako u državnim institucijama, isto tako unutar strukture HDZ-a u ovom izbornom cijelom procesu, mislim da su to svi mogli pratiti, gdje ni jedan protukandidata, to znači kako je HDZ vrlo složen, to znači ima širok politički raspon, nitko drugog mišljenja osim diktatora Plenkovića nije prošao, što je malo neobično. I drugo, vidjeli smo na raznim izborima koliko je on forsirao određene kandidate u HDZ-u, recimo u Zagrebu je bilo možda najatraktivnije, ali drugdje koliko je intervenirao i onemogućavao pluralnost i nekako načelo supsidijarnosti da na nižim razinama zaista ljudi u svom ogranku ili podružnici biraju svoje kandidate.
Prema tome, ukoliko ostane Plenkovićev HDZ i koliko se to ne promijeni, ta struktura vrlo realno je i prema nekakvim vanjskim intervencijama, ali i svemu što se događa u Hrvatskoj, moguća je ta koalicija. E sad vidite, dakle, i ono što sam pokušao, dakle, ta zbroj nekakvih potencijala političkih kapitala njihovih trenutnih, znači možemo SDP, recimo, ako je to Most u igri, su sad negde, recimo, izjednačeni sa HDZ-om. I u tom slučaju bi upravo manjinci mogli biti taj jezičac na vazi. E, je li onda ovakvo upozorenje od strane DORH-a, s obzirom na Miloševića, možda je Draganu Jeckov i tako dalje, već nekakav smjerokaz koji je poslan SDSS-u da razmisli dobro o mogućim koalicijama na sljedećem izbornom ciklusu? Pa sve je u igri, ali možda ne na taj izravan način, ali postoje i dubinske, privatne, obiteljske i sve moguće ostale, rekli bi, necivilizacijske veze u hrvatskim politikama i kombinacijama, što se čak očituje na osobnoj razini kad uđete u određene likove u proteklih 30 godina koliko su stranaka, po desetak stranaka su promijenili, to nazovi potpuno drugačije političke orijentacije. Prema tome, u Hrvatskoj ne važe standardi, ajmo reći, standardni politološki modeli i obrasci, da sad možete, evo reći, neko pripada konzervativcima, liberalima ili čak po toj percepciji lijevo-desno. Vi ste koordinator svih odbora u Domovinskom pokretu. Od nedavno ste član Domovinskog pokreta. E sad, čuo sam dakle da vi tu sad češljate bazu Domovinskog pokreta, ti koliko, 10-15 tisuća članova, i da tražite ljude s kojima bi se moglo raditi da budu jedan od oslonaca neke nove političke platforme. Pa kako vam ide taj posao? Jeste li uspjeli pronaći kvalitetnih ljudi u bazi članova Domovinskog pokreta? Evo, to je jako zanimljivo, budući je Domovinski pokret vrlo kratko vrijeme stranka. Dodatna objektivna otežavajuća okolnost je da su bila čak tri izbora, pa na neki način u stranci nije bilo vremena ni za čak, evo sad se provode čak i prvi izbor, jer su bila postavljena, dakle zbog tog tempa izbora i svega ostaloga brzine, tako da nije postojao ni nekakav skenirani uvid u to što, dakle, s čime raspolažete i slično. Pa smo odlučili na mukotrpni posao, to znači anketiranja, nazivanja i slično članova i testiranja njihove spremnosti da se uključe konkretno, a pogotovo po stručnoj preferencijama, da se uključe u odbore koji trebaju nositi ne samo u stručnom smislu novu kvalitetu vlasti u Hrvatskoj, nego i organizacijski pomoći, još dublje ustrojavanje stranke, da je bio iznimno veliki odaziv, što se jednim dijelom može zahvaliti jasnoj politici koja se zastupa u Domovinskom pokretu, ali isto tako teškom stanju u Hrvatskoj, gdje zapravo još uvijek ta volja da se promijeni stanje u Hrvatskoj je vrlo, vrlo velika, iako se medijski drugačije stvara ozračje da su ljudi toliko malodušni, razočarani, da im se više ništa ne da. Međutim, evo, ovo što se događa sa odborima vrlo egzaktno, rekao bih, pokazuje diljem Hrvatske da postoji iznimno veliki interes ljudi, kad im se ponudi vrlo jasno na koji način će se funkcionirati. Da je ukrajinski narod nekako izmoren tom jednom korupcionaškom situacijom, da su pomalo počeli gubiti vjeru u ideju vlastite države. Je li se nešto slično možda i u Hrvatskoj događa, da su i hrvatski ljudi počeli gubiti interes za nekakve društvene političke angažmane? Imate li taj dojam? Apsolutno, ne samo zbog, ajmo to reći tako, stanja koje se automatski događa, nego se ti procesi isto tako stručno projektiraju preko mas medija, ostalih političkih poruka, jer jasno je da se Hrvatska obranila ne oružjem, ne organizacijom, jer je bila na početku ustrojavanja, nego prvenstveno čimbenikom čovjek, znači nečemu u najširem smislu motivacijom, dakle vrijednostima, socijalnom solidarnosti. I u strategijama koje proučavaju hrvatsko društvo i žele ga vratiti nazad ili kolonizirati, jasno je da se naglašeno koristi taj čimbenik od ove domaće veleizdajničke strukture i svih interesa koji koloniziraju Hrvatsku, da se proširi malodužje, beznađe, nevjera u vlastite snage i sl. Međutim, za razliku od Ukrajine, mi smo imali jedno iznimno teško razdoblje i to je fenomen uopće u suvremenim ratovanjima, da je u takvom nepovoljnom odnosu oružanih organizacijskih snaga da je netko uspio pobijediti. Tako da duh koji se pojavio iz tih, možemo reći,
motivacijskih vrijednosti hrvatskih dubina je bitno utjecao, evo, da ta razina djelovanja demotivacijskoga u Hrvatskoj očito, evo, po ovome što se događa u Domovinskom pokretu, to je recimo jedan uzorak koji pokazuje da je ta motivacija iznenađujuće velika. Je li moguće da je jedan od ciljeva te ove više desetljetne korupcionaških, aferaških slijedova koji su uglavnom usmjereni prema raznim nacionalnim političkim opcijama, zapravo bio taj da se i u Hrvatskoj dogodi recimo ovaj ukrajinski scenarij tog jednog demoraliziranja, gubitka vjere u smisao vlastite države? Pa ne, ključ svih vlasti od pamtivijeka jest vladati informacijama, porukama i slično. I znade se na koji način se diže prvo nacionalni, socijalni ponos, motiviranost i slično. I na koji način se on, to je socijalna psihologija tako daleko eksperimentalno otišla, da su to mehanizmi koji se inače koriste u globalnom svijetu. Ne samo kad se radi o politici, nego kad se radi o, evo, gospodarstvu, gdje je najočitije nekada, pojednostavljeno sada, gledajući politekonomski, nekada ste proizveli cipele ili nekakve proizvode i onda ste ih reklamirali. Međutim, danas se upravo, zahvaljujući tolikoj moći medija i cijelog marketinga, tehnologije isto, već nastoji odgojiti kupce, jel, tako da znajete što, dakle, odgajate ih i usađujete im vrijednosti, ponašanje, stavovi i tako dalje, tako da kad proizvedete nešto, znadete da ćete sigurno imati takve kupce. Pa kako se onda taj, znači ukrajinski scenarij se na neki i to način... To se radi znanstvenim metodama. Dobro. Uključujući ove ratno-političke svrhe. Prema tome, nije čudno da se prvo zauzimaju, ne znam, televizijski punktovi kad vršite agresiju, pored toga što uzimate komunikacije, vojne i slične, ali uzimate medijsku moć. Ja. Sjetimo se, evo, zgodan je primjer Erdogana, kad je on sam izjavio i zapravo cijela igra opstanka Erdogana je ovisila o tome da se on, eto, u zadnji čas ipak pojavio na televiziji i rekao da još uvijek on vlada. Ili imate primjera državnih udara u, evo, recimo u Africi, ako dođete do televizije ili proglasite da ste vi sad preuzeli vlast, onda vam se cijela struktura vojna, policijska dolazi klanjati i preuzeli ste vlast, iako još realno niste preuzeli. Evo, to je jedan ovako pojednostavljen, banalan primjer, ali ovo sa Erdoganom je u jednoj vrlo moćnoj organiziranoj državi, da je sudbina, evo, jednog tako moćnog čovjeka ovisila o tome hoće li ono obavijestiti javnost da je dalje na vlasti. Znači, u tom dijelu možemo vidjeti podudarnost sa ukrajinskim scenarijom, možemo i nekim drugim elementima vidjeti podudarnost. Može se puno toga dovoditi, samo do koje razine, koliko i slično. Prema tome, osnovni mehanizmi načela vladanja od pamtijeka se nisu promijenili, a pogotovo ovo što smo rekli, diferencijacija, to znači divide impera, podijeli, razdijeli, pa vlada. Da, to trećina... To je bit manipulacije. Trećina pučanstva je nekako sklonija jugoslavenskim opcijama, Ukrajini, vjerojatno sovjetskim. Evo, možemo najsa, razbijanje duha zajedništva. Ili ako bi u jednoj riječi, duh zajedništva u punom vrijednosnom smislu je obranio Hrvatsku herojske godine 1991. Duh zajedništva. I ta neka iskustva koja nitko drugi u Europi nije imao, sigurno su učvrstila, bez obzira na sve ove što se događa u Hrvatskoj u negativnom smislu, i zanimljivo je to da su pod utjecaj te manipulacije najviše pali mlađi naraštaji koji bježe iz Hrvatske, ovih 400.000 približno, što je zadnjih 7-8 godina otišlo. To su mlađi naraštaji na koje je izvršen taj pritisak. Kad kaže mlađi, to mislim na ljude od 40 pa naniže godina, jer otprilike oni koji su rođeni 85. 82. 3. ne mogu se baš jasno sjećati toga što se događalo 91. Mislite da bi, recimo, posljedica primjene takvog scenarija, slično kao i u Ukrajini, a vjerojatno i drugim zemljama, mogla biti takva da bi danas, da recimo se dogodi nekakva agresija na Hrvatsku, bila slična, vidjeli smo one snimke Kijeva i velika kolona automobila koji napuštaju, bježe iz grada, ne? Kad je bila agresija na Hrvatsku i Zagreba, nismo vidjeli takve. Mislite li da bi danas i u Hrvatskoj bila slična situacija kad bi se dogodila agresija neka? Gledajući oružano, organizacijski, Ukrajina u odnosu na Rusiju je daleko vojno jača nego što je Hrvatska bila tada u odnosu na Srbiju. Dakle, Srbija je raspolagala sa svim oružanim resursima, ajmo to tako reći, bivše države, uključujući 220.000 komada oružja teritorijalne obrane Hrvatske, koje pitanje još nije otvoreno ko je to omogućio, za razliku od, recimo, što u Sloveniji nije omogućeno da se izruči.
Prema tome, Hrvatska je bila potpuno razoružana na početku državnog ustrojavanja, bila je filtrirana, ovo što sam rekao, prije 90. i slično. To znači da je to jedan nevjerovatan fenomen koji još uvijek znanstveno, socijalno-psihološki, motivacijski je zanimljivo istraživati i objašnjavati. Dobre, što se ne radi. Mislite da bi danas u situacija u Hrvatskoj bila slična kao u Ukrajini, da bi da bi ljudi bježali recimo iz Zagreba, skrivali se, da ne bi bili spremni braniti? Pa evo, kad se radi o naraštaju koji je branio Hrvatsko, on je prosječno imao 91. recimo 20 godina, znači danas ima 50 i nešto. I kad god slušate ogorčenje pojedinih branitelja, vrlo često u raznim razgovorima, ja i privatnim, ali tu i tamo medijski se može probiti, evo i u vašoj emisiji i nekim sličnim emisijama, ali kad pitate bili da se opet dogodi bez prva ponovno išli braniti Hrvatsko, oni kažu bi. Jer, dakle, tu nema rasprave jer je to dio našeg identiteta. Ali on ima 50 i nešto godina već. Ne, mogli bi to objasniti. 60. Ja sam u rat otišao sa 40. Ja sam skupljao svjedočanstva, ima ljudi... No, ne može se na njima temeljiti obrana, trebaju... Ne, duh zajedništva je bitan. Aha. Evo, iz moje perspektive i drugih mojih prijatelja koji smo krenuli na Banovinu 91. nama je nevjerovatno puno značilo, a ipak smo imali dosta više od 20 godina. Kad smo došli na Trg Bana Jelačića, Hrvatska je tada izgledala izgubljena u šestom, petom mjesecu, kad niko, ne znam, James Baker je dolazio i prijetio ako neko bude razbijao Jugoslaviju i tako dalje. Dakle, tada je izgledalo da Hrvatska će teško pobijediti. Međutim, bilo je strašno motivacijski nama braniteljima kad smo došli na Trg Bana Jelačića i vidimo 100-200 baka da pletu čarape, kape za hrvatske branitelje, da mole Boga za hrvatske branitelje. Ne radi se samo o ljudima sa oružjem. Duh zajedništva je podrazumijevao jednu nevjerojatnu sinergiju i zajedništvo svih slojeva, uključujući evo ove bake koje su plele čarape i molile Boga za hrvatske branitelje. Ili se sjetimo bedema ljubavi, sjetimo se govora, ja mislim da bi ga trebalo možda čak u špici ovakvih emisija kao vaše 15 sekundi Vlade Gotovca pred petom arminskom oblasti. I tih 10, 15 ili 20 sekundi ne mora cijeli govor, osjetite ga i danas, ja sam bio tamo i danas kad ga čujem ili kad ga se sjetim, ježe mi se dlake, iako sam dosta samo kontrolirao. Recite za kraj, je li situacija danas slična ono u Evropi? Ili možda još jedna rečenica oko toga, je to važno pitanje, da se ne misli, evo sad ja tu nešto pričam, još u staroj Grčkoj, ako je igdje postala mudrost, jest tamo, su rekli da je rat otac sviju stvari, to znači da je rat nešto najupečatljivije što se može čovjeku dogoditi, ne samo onome koji nešto puca ili je vojnik, nego svima. I taj doživljaj ostaje bitna odrednica identiteta i mnogi ljudi, ili u književnosti imate ljude koji su bili u ratu, književnici, intelektualci, opisuju da su oni zapravo spoznali prvenstveno sebe, neku dimenziju koju prije nisu imali, to je ta vrijednosna dimenzija. Ja mi sad spoznat ovaj nešto trenutak, je li on sličan onom trenutku iz, recimo, 1938. godine, Hitler tamo ide na Čehoslovačku, Chamberlain trči, pa neki uspjeva i nekakav mirovni sporazum, pa maše s onim papirom. Nisu ga zaustavili, kasnije se dogodilo što se dogodilo, jel, izbio rat veliki. I danas, eto, kaže Putin, ako netko krene, zažalit će više nego ikad kroz svoju povijest. Dakle, ima li tu neke sličnosti? Da li je to samo ovako na... ovako nategnuta jedna usporedba ili nešto više? Sad ste otvorili jedno pitanje koje zaslužuje posebnu emisiju, a to je duboka kriza u zapadnom svijetu, koja se očituje najviše demografski, dakle u biološkom izumiranju. Znači, od tamo kraja 60. godina svake godine u zapadni svijet, mislimo Sjeverna Amerika i cijela Evropa, uključujući Rusiju, osim Albanije i Kosova, Kosova koje je postalo država odnedavno, svake godine više se umire nego rađa, jer to je bijela smrt, iza nje je kultura smrti, cijeli niz ovih opet duhovnih uzroka. I recimo, zanimljivo, prije 20 godina jedan tada zreli, a danas već pokojni, američki republikanac, obrazovan, napisao je knjigu Smrt zapada, gdje je tada na temelju upravo tih demografskih i ovih duhovnih svih ostalih kriza rekao, što je zanimljivo i ovim odnosima SAD, Evropa i slično, rekao je da zapadni svijet, da dio zapadnog svijeta, Evropa se više ne može spasiti zbog cijelog niza razloga uključujući demografije, a da se možda može spasiti Sjedinjene Američke Države, jer i onda je to obrazlagao i slično. E, sad smo 20 godina kasnije, taj proces se nije promijenio, tako da bi ta priča možda zavređivala jednu emisiju da vidimo
što se to događa u zapadnom svijetu, zašto i gdje je tu razlika Hrvatske od toga. Da, pa ajde, možda bi mogli to i upriličiti, ali o tom sljedeći puta. I za kraj, što mislite što će se dogoditi? Evo, kakav će biti slijed događaja? Pa tu, od Hrvatske do Ukrajine, kako mislite? Pa dobro, mislim da će u Ukrajini oružani sukob brzo prestati, da će se dogoditi promjena vlasti u Kijevu i da će se odnosi sa Luganskom, Donjeckom dogoditi na nekoj vrsti federalizacije. To što se tiče Ukrajine, i dakle je realno, ali isto tako se nadam da se kriza neće produžiti, da se neće aktivirati ovo područje oko Hrvatske i u samoj Hrvatskoj. A kad se radi o stanju u Hrvatskoj, i ne bi se angažirao sada, jer izreo sam i iskusan i slično, i prvi put da sam ušao uopće u neku stranku, dakle nisam bio ni u partiji, niti u bilo kojoj drugoj stranci, ali ajmo to tako reći, bio sam i u Hrvatskom proljeću, bio sam dragovoljac Domovinskog rata i dakle puno znanja, iskustva, i kao što sam u Domovinski rat ušao, jer sam prepoznao da se nešto događa i da više individualno nekakvim svojim naporima ne možeš ništa, nego da se moraš uključiti i organizirati, jer je vrijeme dubinskih promjena. Tako da ja vjerujem u dubinske promjene i puno sam ja i moji prijatelji, znanstvenici istraživali u Institutu Ivo Pilar razne aspekte i socijalne i psihološke i slično, i stanje nacionalnog ponosa i slično, sve smo to mjerili i puno njih je sudjelovalo u Domovinskom ratu, i rekao bih, uključio sam se na temelju realne procjene da se može promijeniti. Da se može promijeniti, a najveća realna osnova koja se ne percipira u Hrvatskoj, ne ističe, da smo prvi put 1991. godine dobili pravo, formalno pravo da odlučujemo o sudbini naših institucija, naše države. Nikad to pravo nismo imali, razumljivo, u totalitarnoj drugoj Jugoslaviji, diktatorskoj prvoj, a ranije u vrijeme Austro-Ugarske ili savezništva sa Ugarskom su bili takvi izborni cenzusi, možemo reći da je postojao samo onaj mali u feudalizmu politički narod, a kasnije su bili razni drugi imovinski cenzusi, da, gdje je vrlo mali broj ljudi uspio ili imao pravo formalno odlučivati. Znači, mi smo stekli pravo, obranili ga 1991. godine, da evo, budućnost Hrvatske je u našim rukama, mislim da smo dovoljno i imamo identitetske snage koja se opet očitovala u tom zajedništvu i vrijednostima 1991. godine, i da je zaista sad vrijeme nakon tog herojstva, žrtava, da obavimo uobičajenu građansku dužnost i da sredimo Hrvatsku, da u njene institucije dođu stručni, moralni i socijalno i nacionalno dokazani ljudi. Dakle, ne na temelju verbalnog živjela Hrvatska, mahanje zastava, nego svako ko se kandidira za najmanju općinu, za zastupnika ili nešto, dakle javne ovlasti, ne može biti osoba koja, pored stručnosti morala, nije dokazala svojim dosadašnjim životom, djelima, ne riječima, nego djelima, da zaslužuje nacionalno, državno i socijalno povjerenje. Jučević, s obzirom na vaše bogato profesionalno, političko i životno iskustvo, činjenica da ste se odlučili sada angažirati, činjenica da ste se odlučili angažirati u Domovinskom pokretu, onda očito govori da imate i taj neki svoj politički onaj instinkt koji reagira na, s obzirom i na to vaše golemo znanje, da ste, čini se, nešto prepoznali. Drago mi je da je to tako i želim vam puno sreće u vašem radu. Hvala lijepa, ja vama. Dragi prijatelji, to je bilo sve za danas. Čini mi se da dolazimo u razdoblje koje mogli nazvati počinje vrijeme padanja maski. Ovo zaoštravanje će dovesti do neke kristalizacije i mislim da ćemo u sljedećem razdoblju moći jasnije vidjeti tko se krije iza kojeg imena, odnosno je li ono, kako se kaže, omen est nomen, ne, ili obrnuto, ne, ove se. Vidimo se ponovo za 48 sati.